S tugom u srcu javljam da nas je napustio djed Husein Ćatić, čije su suze nedavno zalile priču o gubitku njegove ljubavi, Arife. Njihova dugogodišnja ljubav bila je svjetionik u teškim vremenima. Danas zajedno su otišli, ostavljajući nas sjećanjima na ljubav koja je nadišla sve. Djed je umro u bolnici, ali sam siguran da je glavni razlog to što nije mogao izdržati bez svoje suprge Arife. Prije 2 sedmice sam ga postio i snimio reportaž za svoju televiziju TV Krajina. Njegove riječi su me dirnule tada jer je cijelo vrijeme pričao o njoj i samo je molio Boga da i njega uzme. Husejne, ostvarila ti se želja. Sada ideš kod svoje Arife na, ako Bog da, ljepše mjesto kakvo zaslužujete. Ovo je život, dragi ljudi, svih nas.